Bože, u pomoćni piteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova, amen. Ti mužu vrli uzorni, mi radosno ti pjevamo i u tebi se divimo svim Božim silnim dijelima, jer Krist, naš vječni svećenik, rod ljudski s ocem izmiri, u novome on savezu mir svemu svijetu podari, tim darom sveće postade i ti spasenja službenik, da Bogu daješ pohvale, a Boži život ljudima. Ti ključe primi kraljestva i Petrov sveti ovčinjak, da stadu Božjem poslužiš božanskom riječju dijelima. A sad iz Božje kraljestva pohitaj crkvi u pomoć, da uvijek stado Kristovo na sočne hrli pašnjake, sva slava trojstu presvetom, darivatelju dara svih, što tebe, slugu Marljiva, nebeskom slavom okruni, amen. Hvalite, gospodine, jer vječna je ljubav njegova. Hvalite, gospodine, jer je dobar, vječna je ljubav njegova. Hvalite, boga nad bogovima, vječna je ljubav njegova. Hvalite gospodara nad gospodarima, vječna je ljubav njegova. Jedini on učini čuda velika, vječna je ljubav njegova. Mudro sazda o nebesa, vječna je ljubav njegova. On utvrdi zemlju nad vodama, vječna je ljubav njegova. On načini svjetila velika, vječna je ljubav njegova. Sunce da vlada danom, vječna je ljubav njegova. Mjeseci zvijezde da vladaju noću, vječna je ljubav njegova, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Hvalite Gospodine, jer vječna je ljubav njegova. Velika su i čudesna su dijela Tvoja gospodine, svemogući Bože. On pobi prvorođence Egiptu, vječna je ljubav njegova. Izvede Izrela iz njega, vječna je ljubav njegova mišicom jakom, rukom ispruženom, vječna je ljubav njegova. On crveno more razdvoji, vječna je ljubav njegova. Provede Izraela posred voda, vječna je ljubav njegova. I vrgnu Faraona i vojsku mu u crveno more, vječna je ljubav njegova. On narod svoj vođaše pustinjom, vječna je ljubav njegova. On udari kraljeve velike, vječna je ljubav njegova i pogubi kraljeve moćne, vječna je ljubav njegova, Sihona, kralja Amorejskog, vječna je ljubav njegova, Oga, kralja Bašanskog, vječna je ljubav njegova, i njihovu zemlju dade u baštinu, vječna je ljubav njegova, u baštinu Izraelu sluzi svome, vječna je ljubav njegova, on se spomenu nas u poniženju našem, vječna je ljubav njegova od dušmana nas naših oslobodi, vječna je ljubav njegova. On daje hrane svakom tijelu, vječna je ljubav njegova. Hvalite Boga nebeskog, vječna je ljubav njegova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Velika su i čudesna su dijela Tvoja, Gospodine, svemogući Bože, u punini vremena Bog naomi da krist bude glava svemu. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim, u nebesima u Kristu. Tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti, njome nas zamilova uljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje pristupa po bogatstvu njegove milosti. Nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obzaniši nam otajstvo svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu sve na nebesima i na zemlji, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U punini vremena Bog naumi da Krist bude glava svemu. Kratko čitanje iz prve Petrove poslanice. Starješine, dakle među vama opominjem, ja su starješina i svjedo Kristovih patnja, a zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje, nadgledajte ga, ne prisilno, nego dragovoljno, po Božju, ne radi prljava dobitka, nego oduševljeno, i ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada, pa kad se pojavi nadpastir, primit ćete neuveli vijenac slave. Ovo je ljubite svoje braće koji se mnogo moli za narod. Ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod i život svoj daje za braću svoju, koji se mnogo moli za narod. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod. Ovo je onaj vjerni i razovni sluga koga gospodar postavi nad svojim ukućanima da im izda hranu u pravo vrijeme. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, oca će me evo svi narošta i zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstu njegovu dovijeka. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ovo je onaj vjerni i razumni sluga koga gospodar postavi nad svojim ukućanima da im izda hranu u pravo vrijeme. Hvalom proslavimo Krista koji je postao velikim svećenikom da ljude kod Boga zagovara i ponizno ga zamolimo, spasi gospodine narod svoj. Ti si crkvu svoju obdario svetim i vrijednim upraviteljima, daj da se kršćani trajno raduju njihovom mudrom vodstvu, spasi gospodine narod svoj kad su te sveti pastiri poput Mojsija molili, otpustio si grijehe narodu. Po njihovu zagovoru neprestano posvećuj i čisti svoju crku. Spasi gospodine narod svoj. Svete si svoje pomazao posred braća i duha si im svoga dao. Ispuni duhom svetim sve upravitelje naroda. Spasi gospodine narod svoj. Ti si baština svetih pastira. Ne daj da bez tebe ostane itko od onih koje si krvlju svojom otkupio. Spasi gospodine narod svoj. Ti po pastirima crkve ocama svojim daruješ život vječni, da ih nitko ne istrgne iz ruke tvoje. Spasi pokojnike za koje si svoj život položio. Spasi gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, Ti si svetoga papu pija ispunio nebeskom mudrošću i apostolskom hrabrošću da obrani katoličku vjeru i sve privede Kristu. Daj da slijedimo njegovo učenje i primjer te postignemo vječnu nagradu gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo gospodina, Bogu hvala.